U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Isuse, Mario i Josipe, prosvijetlite nas, pomozite nam, spasite nas. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Predanje. Gledaj, tu sam pred tobom u poniznom predanju, o sveti Josipe. U velikom štovanju prema tebi posvećujem ti ovu pobožnost i molim čitav nebeski dvor da me pri tome prati. Istodobno bih želio rasti u čašćenju tebe i poticati ga u drugima. Pomozi mi, sveti Josipe, da ti čitav svoj život ostanem odanim u pobožnosti i ljubavi, a tada mi osobito pomozi u smrtnom času, onako kao što su tebi pomogli Marija i Isus pri tvom umiranju, kako bih te jednom mogao vječno častiti u nebeskoj radosti. Amen. Očasni, sveti Josipe, u pobožnom predanju i radosnog srca polažem pred tvoje noge to dragocjeno blago molitve i mislim na brojne vrline koje su krasile tvoj sveti lik. I u tebe se ispunio san egipatskog Josipa, toga prethodnika. Ti nisi bio obasjan samo divnim zrakama božanskog sunca, već i blagom svjetlošću mističnog mjeseca, Marije. Jakov je pošao na put u Egipat da čestita svom sinu Josipu koji je sjedio na kraljevskom prijestolju. Njegov su primjer slijedili svi njegovi sinovi. Neopisivo je ljepši bio međutim primjer Isusa i Marije koji su te okružili svojim velikim poštovanjem i svojom odanošću. To me potiče da ti se hrabro utečem ovom pobožnošću, moj sveti, moćni zaštitniče, da po tebi postanem Bogu mio. Kao što egipatski Josip nije odgurnuo svoju grešnu braću, već ih je primio pun ljubavi, štitio i spasio od gladi i smrti, tako nećeš niti, o sveti Josipe, odbiti mene s mojom molbom. Priskrbi mi nadalje milost da me Bog na tvoj zagovor nikada ne napusti u toj dolini suza i da me uvijek ubraja među one koji su u životu i umiranju sigurni pod zaštitom tvoga ogrtača. Molitve. Pozdravljam te, o sveti Josipe, kao upravitelja nedostizivih blaga neba i zemlje i kao hranitelja onoga koji hrani sve stvorove svemira. Ti si poslije Marije svetac koji je najdostojniji da ga volimo i štujemo. Ti si među svim svecima onaj koji je imao veliku čast da odgaja, vodi, hrani i grli Mesiju, njega za kojim su čeznuli da ga vide toliki proroci i kraljevi. Sveti Josipe, spasi moju dušu, priskrbi mi od milosrdnog Boga milost za koju ponizno molim. Molit ćemo za domovinu, za crkvu i za očuvanje braka i obitelji. Ishodi i za duše pokojnika da se ublaše njihove patnje. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. O sveti Josipe, ti si širom svijeta određen za zaštitnika i pokrovitelja svete crkve. Između svih svetaca zazivam tebe, najsnažnijeg zaštitnika slabih i potrebitih pomoći, i želim tisuću puta častiti ljubaznost tvoga srca koje je spremno pomoći uvijek i u svakoj nevolji. Tebi se, o sveti Josipe, obraćaju udovice i siročad, napušteni, potišteni i potrebiti svake vrste. Nema boli, jada i nevolje na koje se ti ne bi obazirao. Daj stoga imeni ona pomoćna sredstva što ih je sam Bog položio u tvoje ruke, kako bih primio milost za koju molim. A vi, sve duše u čistilištu, molite se usrdno svetom Josipu za naznačene potrebe. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen.
Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Već su nebrojeni ljudi prije mene molili i iskusili tvoju pomoć. O sveti Josipe, koji pun si ljubavi, ti poznaješ moje nevolje i moju želju da ih se oslobodim. Nijedan čovjek, pa ni onaj najbolji, ne bi mogao razumjeti moj problem i doista mi pomoći. S mnogo pouzdanja utječem se tebi. Ta u rukopisima velike svete Terezije piše: svaka milost koja se moli od svetoga Josipa bit će sigurno dobivena. O sveti Josipe, tježitelju potištenih, pomozi mi u mojoj nevolji, a moje molitve usmjeri k dušama pokojnika kako bi uskoro osjetili radost i blaženstvo. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetome. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. O ti uzvišeni sveće, u svojoj potpunoj pokornosti Bogu, imaj samilosti prema meni. Ti sa svojim svetim i zaslužnim životom podupri moju usrdnu molbu, pomozi mi svojim premilim imenom, štiti me blagošću i moći svojega srca, osnaži me svojim svetim suzama, zagovaraj me snagom svojih sedam žalosti, utješi moje srce melemom svojih sedam radosti, oslobodi me od svakoga zla, tijela i duše, spasi me od svake nevolje, svakog jada, milostivo izmoli za me ono nužno, milost Božju, priskrbi za pokojne u čistilištu brzo izbavljenje iz njihovih muka. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. O slavni sveti Josipe, bezbrojni su dokazi milosti koji ti izmoliš za nevoljnike. Bolesni svake vrste, potišteni, odbačeni, izdani, neutješni, gladni i potrebiti pomoći, svi oni dolaze k tebi sa svojim teškoćama i nalaze uslišanje svojih molbi. Molim te, ne dopusti, predragi sveti Josipe, da budem jedina osoba među svima njima koja je u svojoj molbi ne bi bila uslišana. Pokaži imeni svoju milostivu i moćnu pomoć. Biću ti zato zahvalna i uvijek ću te častiti, o slavni sveti Josipe, moj zaštitniče i osloboditelju nevoljnih duša u čistilištu. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. O vječni Bože i Oče na nebu, po zaslugama Tvoga Sine i njegove presvete Majke Marije, usrdno te molim za osobitu milost. U Isusovo i Marijino ime bacam se na koljena pred Tobom i iskazujem štovanje Tvojoj čudesnoj nazočnosti. Molim te, prihvati moju spremnost i moju čvrstu odluku da uvijek ostane među onima koji žele živjeti pod zaštitom hranitelja svete obitelji i po njemu se obraćati tebi svojim molitvama. Blagoslovi u svojoj dobroti ovu svetu pobožnost, saslušaj i usliši moju molbu. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen.
Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Sveti Oče, brani Svetu Crkvu od svake neugodnosti i svakog neprijateljstva i ogrni sve nas svojim zaštitničkim ogrtačem. Povjerljiva prizivanja u spomen na skrovit život Svetog Josipa s Isusom i Marijom. Sveti Josipe, moli Isusa da posveti moju dušu. Sveti Josipe, moli Isusa da prosvjetli moj razum. Sveti Josipe, moli Isusa da razbukta ljubav u mome srcu. Sveti Josipe, moli Isusa da osnaži moju volju. Sveti Josipe, moli Isusa da pročisti moje misli. Sveti Josipe, moli Isusa da On upravlja mojim osjećajima. Sveti Josipe, moli Isusa da On vodi moje želje. Sveti Josipe, moli Isusa da blagoslovi moja djela. Sveti Josipe, izmoli mi od Isusa milost da nasljedujem Tvoje vrline. Sveti Josipe, izmoli mi od Isusa milost poniznog srca i duha. Sveti Josipe, izmoli mi od Isusa milost blagosti i dobrote srca. Sveti Josipe, izmoli mi od Isusa mira u mome srcu. Sveti Josipe, izmoli mi od Isusa milost krotkosti i strahopoštovanja prema Bogu. Sveti Josipe, izmoli mi od Isusa milost rastanka poslije svršetka mog zemaljskog života. Sveti Josipe, izmoli mi od Isusa milost čistoće srca. Sveti Josipe, izmoli mi od Isusa milost strpljivosti u kušnji i patnji. Sveti Josipe, izmoli mi od Isusa milost blagog karaktera. Sveti Josipe, izmoli mi od Isusa milost poznaje vječnih istina. Sveti Josipe, izmoli mi od Isusa milost razlikovanja duhova. Sveti Josipe, izmoli mi od Isusa milost ustrajnosti u činjenju dobra. Sveti Josipe, izmoli mi od Isusa milost hrabrosti u nošenju križa. Sveti Josipe, izmoli mi od Isusa milost oslobođenja od svjetovnih vezanosti. Sveti Josipe, izmoli mi od Isusa milost čežnje za nebom. Sveti Josipe, izmoli mi od Isusa milost snage da izbjegavam griješne prigode. Sveti Josipe, izmoli mi od Isusa milost dobrog smrtnog časa. Sveti Josipe, ne daj da ikada budem udaljen od tebe. Sveti Josipe, pomozi mi da se moje srce nikada ne umori voljeti te i hvaliti. Sveti Josipe, prihvati me kao svoje posvojiće. Sveti Josipe, pomozi mi da volim Isusa kao što si ga ti volio. Sveti Josipe, nikada me ne napuštaj, osobito ne u smrtnom času. Isuse Mario Josipe, predajem vam svoje srce i dušu. Isuse Mario Josipe, prosvjetlite me, pomozite mi, spasite me. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Zazivanje Svetoga Josipa. O najčišći zaručniče Majke Božje Marije i moj najdraži zaštitniče, Sveti Josipe, još se nikada nije čulo da nisi uslišao i utješio nekoga tko te je molio za zaštitu i pomoć. Znajući to, dolazim i ja k tebi s pouzdanjem. Sveti Josipe, saslušaj me i usliši moju molbu. Amen. Slavni Sveti Josipe, zaručniče Marijin i djevičanski Isusov po očime, misli na mene i bdi nada mnom. Nauči me koračati putem svetosti. Primi sve moje usrdene molbe na svoju svetu brigu i pod svoju očinsku zaštitu. Odstrani sve zapreke i teškoće koje smetaju mome moljenju
i daj da uslišanje moje molbe još poveća slavu Božiju i bude spas moje duše. Neka ti kao znak moje velike zahvalnosti služi moje obećanje da ću se prema svojim mogućnostima posvuda zauzimati za tvoje visoko štovanje. S radošću hvalim Boga koji ti je dao toliku posredničku moć na nebu i na zemlji. Amen. Litanije svetom Josipu. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Sine utkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se. Duše sveti Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo jedan Bože, smiluj nam se. Sveta Mario, moli za nas. Sveti Josipe, moli za nas. Slavni porode Davidov, moli za nas. Svjetlosti patrijarha, moli za nas. Zaručniče Bogorodice, moli za nas. Stidljivi čuvaru Djevice, moli za nas. Hranitelju Sina Božjega, moli za nas. Brižni branitelju Kristov, moli za nas. Glavaru svete obitelji, moli za nas. Josipe pravedni, moli za nas. Josipe prečisti, moli za nas. Josipe premudri, moli za nas. Josipe jaki, moli za nas. Josipe pokorni, moli za nas. Josipe vjerni, moli za nas. Ogledalo strpljivosti, moli za nas. Ljubitelju siromaštva, moli za nas. Uzore radnika, moli za nas. Uresu domaćeg života, moli za nas. Čuvaru djevica, moli za nas. Potporo obitelji, moli za nas. Utjeho bijednih, moli za nas. Ufanje bolesnih, moli za nas. Zaštitniče umirućih, moli za nas. Strahu zlih duhova, moli za nas. Pokrovitelju svete crkve, moli za nas. Jaganče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam Gospodine. Jaganče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas Gospodine. Jaganče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Postavio ga je gospodarom doma svojega i upraviteljem svega imanja svojega. Pomolimo se. Bože, koji si se neiskazivom providnošću dostojao izabrati blaženoga Josipa za zaručnika presvetoj majci svojoj, molimo te da njega, koga kao pokrovitelja častimo na zemlji, zavrijedimo imati zagovornikom na nebu, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Amen. Završetak molbe. O slavni sveti Josipe, Bog te izabrao za glavu i zaštitnika najsvetije od svih obitelji. Budi i s neba moj najmoćniji zaštitnik. Usredno te molim, zadrži me uvijek pod okriljem svoga svetoga ogrtača. Danas te izabirem za oca, zagovornika, pratioca i zaštitnika. Predajem ti sve, svoje tijelo i svoju dušu, sve što jesam i što imam, čitav svoj život pa i svoje umiranje. Čuvaj me kao svoje dijete i brani od vidljivih i nevidljivih neprijatelja. Pomozi mi u svakoj nevolji, utješi me u teškim trenucima, a osobito u smrtnoj borbi. Kaži samo riječ za mene premilom spasitelju, koga si kao dijete smio držati u svome naručju, i presvetoj djevici Mariji, čiji se smio biti voljeni zaručnik. Priskrbi mi one milosti koje će me odvesti vječnom spasenju. Želim poslušati i tvoj savjet i slijediti tvoj primjer i uvijek ti biti zahvalan. Sveti Josipe, ponizan i čist, daj da budem tvoje posvojiće. Dušu mi i tijelo drži čistima, da mogu ostati u milosti Božjoj. Sveti Josipe, hranitelju, zaručnice, djevice čiste, vođa mi i savjetnik budi. Pomozi mi, Bože, da odan budem. Amen. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, svijet se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike,
sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Hvaljen Isus i Marija. Uvijek hvaljen Isus i Marija. Amen.